Evo nas na sastavu Like i Gacke, drage gledateljice i gledatelji. E sad voda više ne ide u brlog. Sad je dole zatvoreno. I sad to još teče. I onda lagano će se voda dizati, odnosno naša lijepa rijeka Gacka. I onda će prelijevati za Švicu. A kako je krenulo, to će biti negdje, ako je sad 12:15, a negdje oko 5 sati bi mogla prebaciti za Švicu. Znači danas je srijeda, sutra je četvrtak. A u petak bi negdje mogla voda, odnosno Gacka, doći na Švički slap, jer je Švičko jezero isto dosta prazno. Evo tu se može vidjeti kako se nivo diže lagano. Evo na ovoj stepenici se to može primijetiti kako se lagano diže. Evo pogledajte. Mic po mic, ali nivo raste u koritu. A, vidite kako se uzdiže naša Gacka. I to primjetno, iz minute u minutu. Lijepi pozdrav sa sastava Like i Gacke.